Studenti biologije iz Osijeka svoj su praktični dio nastave odradili na jedinom pašnjaku u okolici Kopačkog rita. Uz daleko ozor, ali i teleskop, moguće je detaljno uočiti tko sve zimi dolazi u Barenjsku močvaru. Odlazak u prirodu je vrlo dobar način kako povezati se s prirodom i dobro je za tijelo, duh i ostalo. A ptice su super skupina životinja, njih je lako promatrati i onda se dobiva to dodatno zadovoljstvo jer se može naučiti kroz vrijeme raspoznati različite ptice. Ovdje sada boravi 70 vrsta ptica u ovo doba godine, otprilike polovica je stalnih stanara, a ostalo su gosti sa sjevera. Pa to su recimo ove upravo koje imate iza mojih leđa, znači to su lisaste guske. One dolaze u velikim brojevima i u principu sada tu ima najmanje između 6 i 10 tisuća lisastih gusaka. One su tipični zimski gosti, znači došle su tu na zimovanje, jer tu je sad njima toplo u odnosu na Sibir i tamo sjeverne krajeve. I među njima onda nalazimo neke vrlo rijetke vrste kao što su crvena vrata guska ili bijelolica guska koje se pojavljuju u vrlo malim brojevima. Ni Hrvatska nije izuzeta od krivolova, čak štoviše na razini Europe mi smo jedna od crnijih točaka za ptice selice. No Kopački rit oaza je slobode u kojoj se ove leteće životinje mogu odmoriti. Čovjek ovdje samo gleda, a vrebaju orlovi. Zbog toplijih zima u Europi neke ptice ni ne polete prema jugu, pa ih se u našim krajima više niti ne može vidjeti, dok isto tako neke ptice koje su nastanjene ovdje cijelu zimu ostaju kod kuće. Mi smo u Batini imali rodu cijele godine jer je bilo dovoljno ribe. Ribari su iznosili, bilo je određenih su se mogli hraniti gujavicama cijele godine, nisu uopće otišle. Ne kažem da će rode prestati seliti, ali to se dešava. Desilo se sa sivim čapljama koje su nekad bile sve selice, a sad dio populacije ostaje zimi. Evo, dižu nam se tu guske, vjerojatno ih orao neki uznemirio. Jedan od načina, pitali ste kako se broji, je taj da zapravo nam koriste i grabljivice poput orlova koji ih love, hrane se njima, ali onda ih podignu i onda kada su u zraku, onda ih mi možemo procjenama lakše izbrojati. Prebrojavanje ptica u Kopačkom ritu traje do kraja siječnja, a sredinom veljače trebala bi biti poznata ukupna populacija ptica u Hrvatskoj.